Dok sam bio mlađi, ja sam uvijek tražio tako pjesme, prevode po Googlu, po internetu. I bilo je uvijek fascinantno kako države u susjedstvu imaju urađene te prevode. Nemamo čak ni odgovarajuće strance ili časopisa gdje bismo mogli takvo nešto raditi. Također, u Turskoj, na primjer, zadnji prevod je bio sa španskog. Ipak je to geografski udaljeno jedno od drugog i nekako sam osjetio da bi oni voljeli da pročitaju takvo nešto, da ne bude samo Rusija, pošto su jako vole rusku književnost. Mislio sam da bi bilo lijepo, pa smo to i uradili. I stvarno, kada sam poslao časopisu, rekli su da je to prvi prevod sa španskog jezika. Također bih volio i kod nas da radim prevode sa turskog, na primjer, mnogih, da kažem, modernih književnika, jer moderna turska književnost se podosta razlikuje od one turske književnosti na koju smo navikli. Imaju mnogo što ponuditi, međutim, kod nas niti ima mnogo interesa, niti ima mnogo mogućnosti za ovakav neki rad. Jedna od mogućnosti u Turskoj jeste da se sretnete i sa već afirmisanim piscima, spisateljicama, kako već. Ja sam imao tu sreću da se sretnem sa jednom spisateljicom koja je iz Irana porijeklom, koja je iza sebe isto imala dosta objavljenih radova, napisanih, prevedenih i knjiga čak. Tako da me ona nekako usmjerila. A ja sam već imao svoje priče koje sam pisao na bosanskom, priče i pjesme u prethodnim godinama. Tako da je ovo bio nekako više, da kažem, prevodilački rad, što je meni olakšalo da ne moram da pišem nove priče i stvari, a u isto vrijeme da prevedem i da svijetu pokažem ono što sam do sad načinio. U Tursko je izašle su tri priče, ako se ne varam. Potom četiri prevoda. Prevodio sam svoje pjesme. Prevodio sam pjesme od jedne pjesnikinje iz Srbije za jedan časopis i ova pjesma sa španskog jezika. Također, jedan časopis iz Turske je tražio da im napišem rad koji bi se ticao tih nekih kulturoloških veza ili odnosa Bosne i Hercegovine i Turske, gdje sam planirao da uradim nešto u vezi Inat kuće, čija je priča jako, jako zanimljiva, a čiju sličnost susrećemo i u Edirneu sa tim simbolom naopake lale. Zna se desiti kada prosto nije moguće prevesti nešto, pogotovo zbog naših glagola koji znaju nekad biti jako nezgrapni, da kažem tako. Naprimjer, u jednoj pjesmi sam imao sprati, oprati, isprati glagole, gdje kad god sam pitao Turčine, izvorne govornike turskog jezika, kako vi kažete to, oni su rekli, isti glagol su govorili konstantno. Što dosta manje na intenzitetu pjesme, na značenju koje sam ja prvobitno napisao u bosanskom jeziku. Jer kod nas sva tri ova, oprati, isprati, saprati, znači nešto drugo. Dok u turskom to ostaje malo krnjavo, nedovršeno, nepotpuno. I u ovakvim slučajima ne prevodim. Radije volim da ostane samo na našem jeziku, da se nikad ne prevede, nego da bude falešna pjesma. Pored nagrada za pjesme, bile su i nagrade za eseje, kako ovdje u Bosni, tako i u Turskoj. Zadnja nagrada koja je bila jeste bila organizovana od strane JTB-a za priču koju sam napisao jednom svom jako dobrom prijatelju kojeg sam upoznao tamo. Priča je jako simbolična i metaforična, jer govori o njegovoj smrti, iako momak, iako drug nije umro, međutim samo više nije u mom životu, što je za mene na svojevrstan način bila, jeli, smrt. Bila je još jedna nagrada od... Da, to je bilo ovdje. U pitanju je esej na temu 15. juli, odnosno, jeli, demokratija u Turskoj. To je bilo prije 2 godine, ako se ne varam, da. To je bilo ovdje u pokroviteljstvu UNOS Emre instituta te Turske ambasade u Bosni i Hercegovini. Tu sam osvojio prvu nagradu. Postoji jedan serijal pisama koje sam ja radio ovdje u Bosni i Hercegovini. Tražili su i to da prevedem,
da se vidi kako bi to išlo tamo, pošto Turci kao jedan jako emotivan narod koji umire od ljubavi, jako voli takve stvari, pa treba da se sjede, da se prevede i da vidimo kakav će utisak to ostaviti tamo. Senin olmayacağını ben çok iyi biliyorum. Geceden fışkıran uğultuda, sokak lambalarında, menüden seçme hareketinde, dolu metroda bulunmayı kolaylaştıran gülüşlerde, ödünç kitaplarda ne de yarın görüşürüz demelerde.